Intervju Medija Servisa. Domovinski pokret zadnjeg dana kolovoza očekuje unutarstranački izbori, za koje bismo mogli reći da su se pretvorili u pravi politički rat u kojem se ne biraju sredstva. Svi se pitaju kako će završiti sraz aktualnog predsjednika stranke Ivana Penave i njegovog zamjenika Marija Radića. O svemu što se zadnjih tjedana događa u Domovinskom pokretu, ali i onome što slijedi u intervju tjedna Medija Servisa, razgovaramo s gospodinom Radićem. Poštovani slušatelji i gledatelji, dobar vam dan. Ja sam Kristina Tomljanović. Gospodine Radić, dobrodošli. Dobro, bolje s naš. Nakon izvjesnog vremena u kojem su kolale priče o dvije struje, o vašoj ambiciji za kandidaturu za predsjednika stranke, nedavno ste prelomili, pa evo koji je vaš motiv za ulazak u tu utrku? Motiv je vrlo jednostavan. Ja sam, jedno vrijeme sam i kod me je bila silencio stan, pa jednostavno nisam dao neka izjave oko ove cijele situacije. Gospodin predsjednik Penava, dosadašnji, je smatrao da može samostalno voditi stranku, ne samo bez mene, nego bez svih tijela stranke, donosi odluke koje se pokazale neke čak i dosta katastrofalne i samim ovim izborom njegovih odluka koje su dovele do novih izbora u našoj stranci, jer nije nikad još viđeno u modernoj demokraciji da neko sazove izbornu i sabor 31.7. i da 30.7. da 31.8. bude sabor. Ali mislim, igra je prihvaćena, ja sam tu po terenu i mogu vam reći u ovom trenutku imam debelu prednost. Evo, gospodin Penava na svojim konferencijama stoji okružen ministrima iz redova stranke, saborskim zastupnicima. Gospodin Stjepo Bartulica malo prije održao presicu, izrazio podršku vama. Pa evo, tko vam još pruža podršku? Pa, to je veliki broj zastupnika, veliki broj i što tiče organizacija, rekao bih da su nekako organizacije, 2/3 organizacija županijske su uz mene. I ove koje nisu uz mene tu, tako ima tu stvari koje će se pokazati, ko je tu sve skupa, ko ima veću podršku. Međutim, mislim da je glavna poruka koju ću ja poslati ovim putem je ta da ja ću ove izbore dobiti, ali ja ne želim biti predsjednik stranke sa 70 glasova, mi imamo 10.500 članova. Ja ću odmah nakon ovih izbora promijeniti status stranke, sazvati novi sabor i gdje će biti princip glasovanja jedan član, jedan glas. Mislim da je taj ko dobije 5,5 ili 6 ili 7,000 glasova naših članova, to će biti pravi predsjednik Domovinskog pokreta. I ovim putem pozivam gospodina Penavu da ne odlazi iz Domovinskog pokreta. Kod mene ima mjesta sve. U šatoru pobjednika ima mjesta sve. Evo, ukoliko pobjeda ipak ode u ruke gospodina Penave, što slijedi? Hoćete li vi ostati u stranci ili nešto drugo? Pa gledajte, kad bi gospodin Penave prihvatio ovu moju ponudu koju sam ja već dao javno, ali vidim da se on na tu ponudu ne obazire. I rekao bi to da na taj način on njemu je potpuno jasno da nema podršku stranke. I kad vi napravite jedan nasilni udar, to jest kao neka vojna hunta, kad vi pokušate doći na vlast, te vojne hunte, kao što znate, vrlo kratko traju. To je čeno bude nasilno i kratko traje. Ako vi nemate podršku stranke i bojite se izbora jedan član, jedan glas, mislim da je to jasno da je to priča koja je vrlo kratkoročna i ne može donijeti dobro. Evo, kako komentirate kvotu izaslanika i kako će se to odviti ovoga vikenda? Pa rekao sam ja u jednom intervju da dobro je da New York nije u Hrvatskoj, jer bi imao manje izaslanika nego Vukovar, tako da evo ovim putem pozdravljamo New York i na sramoti koju je izbjegao. Vidjelo se, ne, jedan Zagreb ne može imati 5, jedan Brod 6, jedan Split 6, ali kako je rekao, ja ne prozivam te ljude, ja sam evo jučer sam bio u Splitu, bio sam pod puno naše županijske organizacije, nisu ti ljudi krivi. Oni su dobili kvote kako su dobili, neke čak ljude malo i sramota su dobili neke kvote, jer je potpuno jasno da recimo ne može dobiti Vukovar 9, a ja Osijek 4. Mislim, to su neke stvari koje su potpuno jasno, ali gledajte, pravila su vam prilike ovako. Gospodin Penava je postavio 14 igrača svojih na teren, meni je dao mogućnost do 6 igrača i stavio svoje suce. Međutim, nije rečeno da će neki ti igrači od njegovih 14 obući moje dresove i preći moju stranu. Evo, nedavno ste najavili da ćete ići u promjenu kadrova. Što s onima koji su već postavljeni? Kadrove koje su postavili ima dosta krasnih ljudi, a ima nekih ljudi koje, jednostavno, gledajte, nije stvar ljudi, stvar je proces. Mi smo saznali svi iz predstavništva, iz novina, ko će biti državni tajnik. To nije normalno, to ne može biti ni u organizaciji, to nema ni u HDZ-u, ni SDP-u, pa neće biti ni u Domovinskom pokretu. Pričat ćemo na tijelima stranke, ja ne želim biti predsjednik koji će biti ovakav autokrat, ja želim biti predsjednik koji će okupljati, a ne razvajati.
Vratimo se malo unazad. U kojem trenu je uopće puklo između vas i gospodina Penave? Pa pričao sam već više puta, ali recimo da je nekakav trenutak bio prošle godine u 9. mjesecu kada je se suprotstavio mojoj želji da se vratim na svoj izvorni mandat u Saboru umjesto gospodina Spajića. Ja to nisam mogao vjerovati da to neko meni može uopće spočitati kao drugom čovjeku stranke na moj izvorni mandat u Sabor. Tu sam čekao 3 mjeseca da prođe i Vukovar i kolona i sve ostalo. Nakon toga sam to prelomio, što nikad gospodin Penava nije prihvatio na pravi način. Nakon toga je samostalno radio liste i sam ja saznamo na dan izbora ko će biti u mojoj izbornoj jedinici i ostalim izbornim jedinicama. Nakon toga je samovoljno državne tajnike, nakon toga je samovoljno, gledajte, izborni Sabor je sazvan da niko živ nije znao. Ja sam nazvao u stranci 50 ljudi, niko nije znao će biti izborni Sabor. Mi smo dan prije imali elektronsku sjednicu gdje smo glasovali u ubacivanju novih tajnika u stranku i domovinski odbor gdje je napravio da ima veće kvote ljudi svojih, ali mi će se to sve obiti u glavu i ja sam pokušao da ih 60 dana i razgovarati s njim, pokušao smiriti stvarnosti, međutim za tango je potrebno dvoje. Nižete optužbe na račun gospodina Penave. Nisu ovo optužbe, ovo su nekakve stvari koje ja mogu reći da on tu sad sjedi. Ne mislim to je uopće kroz sad, nego kroz dane koji su bili, pa evo, ali on i na vaš račun, budimo iskreni, ali ipak su optužbe otišle najdalje u slučaju gospodina Stipe Mlinarića, protiv kojeg je podignuta kaznena prijava, jer je navodno izvlačio novac iz braniteljske udruge i tu je prijavu vaš brat dostavio USKOK-u. Pa evo, imate li još možda kakvih saznanja s kojima ćete izaći nekog aduta u rukavu? Pa gledajte, nisam ovo aduti. Vi morate znati da je moj brat tajnik te udruge i osnivač te udruge, zajedno sa Stipom Mlinarićem još jednim čovjekom. Vi morate znati da sam prva sredstva tu udrugu ja uplatio na račun te udruge. Moj brat i ja smo živo zainteresirani, ta udruga radi dobro, mi još uvijek tražimo oca koji je nestao u Domovinskom ratu. Moj brat je igrom slučaja saznao da taj dio papira koji su u Ministarstvu uprave u tim uredima da je on tu se navodi, a da nije nikad prisustvovao. Ono kad mene na to upozorio, ja sam pokušao ispitati sa svih strana s čemu se tu radi, ali nisam mogao vjerovati da tu ima neki problem. Kad sam došao od tih saznanja, rekao sam bratu, jednostavno sam morao podići kaznenu prijavu, ali nisam vidio šta može drugo napraviti. To što je to koincidiralo s ovim procesom, vi morate znati da vi, kogod zna za kazneno djelo, dužan je prijaviti. To piše u zakonu. Taj ko ne prijavi je napravio kazneno djelo. Ovim putem ponavljam, znači te skandalozne izjave gospodina Penave da šta ako je uzimao 500 eura mjesečno pa on je heroj Domovinskog rata, ja za takav Hrvatsku se nisam borio Domovinskog rata, ja sam istina dragovoljac Domovinskog rata i taj ko govori takve izjave, to nije Hrvatska u kojoj ja želim živjeti, a osobito nije ni stranka gdje će biti jednakih i malo jednakih. I po gospodinu Penavi, pošto je očito njegov izbor Stipo Mlinarić i neki način njegov mezimac, je bilo najbolje da sam ja uplaćivao novce, da je moj brat, da je gospodin Mlinarić izvlačio novce, a da je moj brat išao u zatvor. Onda bi to bio happy end te priče. To tako neću ići. Što kažete na ta dvostruka mjerila? Sjećamo se kako je gospodina Bartulicu su za vrijeme europarlamentarnih izbora doslovno natjerali da izađe pred medije i objasni zašto 10 dana nije prijavio kredit na imovinsku karticu. Pa eto, baš to su baš ta dvostruka mjerila. Znači, mi pričamo, on, njegov jedini prekršaj je bio taj što je 10 dana ostalo, da li je trebao prijaviti trenutak kad je dobio kredit ili kad je ta banka uplatila novce na njegovu. I to je dan danas ostalo nekom vakuum prostoru pravničkom, da li je trebao ili nije. Međutim, ta količina laži koja je sručena i optužbena gospodina Bartulicu je pokazala od strane gospodina Penave i gospodina Mlinarića. Tu se pokazala ta kolegijalnost prema nekom iz stranke. Ponavljam, znači, gospodin Bartulica je, što god mi o tome pričali, je čovjek koji je dobio u ovom trenutku najviše glasova od Domovinskog pokreta ikad. Izuzimajući gospodina Škoru kao predsjednika kandidata, evo. Ali u ovim nekoj, u nekakvim europarlamentarnim i parlamentarnim izborima, pričamo o 35.000 glasova. Ja sam vidio odmah u toj izbornoj noći da su neki ljubomorni. Jer tada je gospodin Penava dobio 8.000 glasova, Stipo Mlinarić je dobio 3.000 glasova, on je čak bio četvrti, gospođa Branka Loza dobila više glasova od njega i počela ta ljubomora i počeo je taj cijeli eskalacija ovog sukoba. Takve organizacije ne mogu počivati na hranjenju vlastitog ega, na vlastitim interesima, a sad kad sam bio u autu pa sam malo listao te neke podatke iz gospodinu Penave i o cijeloj imovini, pa mogu reći da ja dugi niz godina sam privatnik, ovo je impozantna imovina, ja nisam siguran da imam ja takvu privatnu imovinu kao što ima gospodin Penava. A to bi, mislim, tu ima posla i za nekada ispitaju porijeklo te imovine. Malo je toga previše.
Kada smo već kod razno raznih izjava, gospodin Penava je svojedobno najavio da će se onima koji su davali po njemu, ajmo tako reći, neprimjerene izjave pozabaviti sud časti. Što kažete na takvu mjeru? Ja ne znam što bih rekao na takvu mjeru. Ja se slažem s tom, ja se slažem s tom izjavom koja je davao neprimjerene izjave, a najviše ta izjava da šako je neko uzo da nema veze ili on je heroj Domovinskog rata, to je recimo po meni nije neprimjerena, to je skandalozna izjava. S druge strane, mislim da će se ovdje pozabaviti neki drugi malo veći organi nego što je sud časti Domovinskog pokreta. Mislite li da nakon izbora može doći do osibanja klupa u Saboru pa i do problema s većinom za Andreja Plenkovića? Vidit ćemo, ja sam ovom svojom gestom koji sam rekao da svi ostanu stranci, a svi sačekamo nove izbore, jedan član, jedan glas, pokušat ću okupiti sve te ljude. Kogod bude bio izgubio i nezadovoljan, ja pružam drugu priliku. Ja ću ovom prilikom pozivam ponovo sve članove. I sve naše izaslanike, zastupnike, dužnostnike. Ok, ja ću sad dobiti subotu. Ali nakon toga, im nakon 60 dana, imat će ponovo priliku po principu jedan član, jedan glas. Ako se osjećaju zakinuti, nek izađu na taj ponovni izbor i nek pobijede. Taj ko dobije na tim izborima će biti moj predsjednik, kogod pobijedio. Jeste li se možda čuli s premijerom? Čuo sam se, da. Razgovarali ste unutar stranačkim izborima ili o budućnosti koalicije? Pričali smo svemu, ali ne pričao nekim, šta smo razgovarali o razgovorima koji... Evo, bliže nam se predsjednički izbori. Kada ćete odlučiti hoće li stranka podržati HDZ-ovog kandidata ili ćete imati svoga? Moj osobni stav je da mi trebamo imati svog kandidata, jer mislim da treća stranka u državi mora imati svog kandidata, ali nakon ove subote proći će vrijeme samostalnih odluka i autokratskog ponašanja. Odmah ćemo nakon Sabora sazvati Domovinski odbor, ustanoviti tijela stranke i pokušati u što kraćem roku donijeti odluku o predsjedničkom kandidatu. U ovom trenutku to je moje mišljenje, a da li će biti usvojeno od strane Domovinskog odbora, o tom potom. Dobro, ostanimo još malo na HDZ-ovo kandidatu. Prema vašem mišljenju, je li Dragan Primorac blizak vašim stajalištima? Dragan Primorac je kandidat HDZ-a. Neki stvarima ja tog čovjeka izuzetno cijenim, neke stvari moram još uvijek, ne znam dobro njegovu biografiju, da vidim da ima neke stvari se izvlače, neke se ne izvlače. Mislim da je sigurno bolji kandidat od gospodina Milanovića, po mom mišljenju. Da li bi bio dobar za kandidata Domovinskog pokreta, to bi moglo stranačka tijela odlučiti. Znači onda podrška Zoranu Milanoviću nije realna? Pa gledajte, ne može Domovinski pokret podržati kandidata SDP-a. Taman bio bilo ko, mislim, to su... Postoje ipak neke podjele u hrvatskom društvu i to bi se trebali svi držati. Evo, priznali ste da vam je Penava prijetio izbacivanjem iz stranke jer niste htjeli podržati Milanovića. Možete nešto više o tome reći? To je gospođa Branka Loza, rekla se jednog predsjednika. Ja sam potvrdio da to manje više bilo istina. Jedan dan je on jednostavno dao podršku Milanoviću, ja sam nakon toga dao izjavu da mi ne možemo sigurno. Rekao sam da se predsjednik sigurno krivo izrazio, jer Domovinski pokret ne može podržati kandidata SDP-a. Nakon toga je bila žučna rasprava gdje se reklo da ti koji davaju izjave nakon predsjednika, da je predsjednikova zadnja, da je tako. Vidio sam da se pokušali sanirati svađa da bi se pokušalo izbaciti stranke, ali to je na čast onome koje to pokušao. Mislim, ljudi u svoju čast ipak su ljudi koji dobro promišljaju život i realnost i nisu podlegli tim pritiscima. Hoćete li na neki način vezati predsjedničke lokalne izbore u smislu da ćete tražiti nešto od HDZ-a za primjerice potporu njihovom kandidatu? Što tražiš, 100 eura do prvog? Ne bi to tako gledao. Politika je jedna ozbiljna stvar. Ajmo mi vratiti nekakve standarde u politiku. Znači, mi da bi nekog podržali, ne podržali, moraju stranačka tijela i moraju naše članstvo reći o tome. Mi imamo puno članova, mi smo zanemarili mišljenje članstva. Nama nije problem napraviti nekakvu ad hoc anketu među članstvom, mi imamo sve mailove, to imamo stranačke letere, znači mi to možemo 3 dana reći šta od nas članstvo očekuje, pa onda na osnovu toga napraviti svoje odluke. A ucjene tog tipa mislim da nisu primjerene. Evo sad slijedi jedan citat. Domovinski pokret u vladi ne postoji, nikakva politika s njihove strane ne postoji. Postoji samo borba da se spriječi pripadnike srpske nacionalne manjine da opstaju u Hrvatskoj, izjavio šef SDP-a Peđa Grbin. Smetuju li vas takve izjave? Evo je pivo Čavoglave, taj. Smetuju li vas takve izjave jer nije prvi put da se čuje neka takva poveznica sa srpskom manjinom? Gledajte, kad tako nešto, recimo kad kaže Ivo Josipović da je gospodin Pupovac etno biznismen, onda to niko ne povlači takve stvari. Kad gospodin Milanović to kaže, niko ne povlači. Kad neko od naših kaže
da je to etno biznis, onda se to povlači na ovaj necivilizacijski način. Gledajte, meni je nevjerovatno da se to neko uopće moje ime da se spominje u tom kontekstu, ja to nikad neću dozvoliti. Svaki pripadnik bilo koje manjine srpske, bilo koje, mora imati sva prava u Hrvatskoj, čak bi, ja bi se uvijek trudio da ima malo i više prava od hrvatskog u smislu prava svojih manjinskih. Što se tiče političkih prava, ne trebamo brkati politička i manjinska prava. Tri glasa SDSS-a su bila sve vrijeme ključna glasa u vladi. Mi mislimo da na taj način, u ovim nestabilnim vremenima koja su bila, mi mislimo da to na taj način došlo malo do destabilizacije političkog prostora i naš je uvjet bio da se glasovi SDSS-a ne bi smjeli biti u vladi. U ostalom, mi smo bili na neki način obvezni našim tijelima koji donijeli odluku da ne možemo biti u vladi sa Možemo i SDSS-om. Nismo rekli ništa drugo. Znači, moglo je biti neka varijanta da je Možemo trebao biti dio koalicije, mi ne bi bili dio koalicije. A onda bi sve ove optužbe pale u vodu, jer kod nas ima, čak misle se u nekoj broju da je 300 nešto članova su srpske nacionalnosti u Domovinskom pokretu, mislim da su to jedne ružne, ničim ne utemeljene optužbe. Evo, samo ću to reći. Evo, gospodine Radić, ovim pitanjem došli smo do kraja našeg razgovora. Hvala vam što ste bili naš današnji gost. Već gotovo. Hvala lijepo. Kako vrijeme brzo ide. Intervju Media Servisa.